Posljednji dan najslađeg Zagrebačkog festivala prošao je u izuzetno živoj atmosferi. Kao i prethodna 3 dana Zagreb Coffee i Choco Festa, nevjerojatan broj posjetitelja došlo je degustirati proizvode od vrhunske čokolade te uživati u najkvalitetnijoj kavi. Prije podne bilo je posvećeno najmlađim obožavateljima čokolade. Čarobni Choco Show u izvedbi dječjeg teatra Mak izmamio je djeci osmijeh na lica, a oni kreativniji mogli su se sami okušati u izrađivanju ukrasa i figurica od Ticino mase za torte na izuzetno popularnoj gastroradionici pod stručnim vodstvom. Kreativnost leži u svima nama. Prema tome, svako neka se proba, možda se otkrije kakav i danas talent. A za što sve služi inače ta masa? To je za ukrašavanje torti, ili tako? Za ukrašavanje torti, kolača. Eto, to je jestiva masa koja, eto, samo je za to. Što ste vi vidjeli na sajmu, kako vam se sviđa? Sajam je jako, jako lijepo koncipiran. Sviđa mi se što je u ovom prostoru. Možda je prostor premali za ovaj odaziv ljudi, ali je sajam prekrasan. Dok su roditelji odmarali, djeca su izrađivala ptičice i pletenice za svoje rođendanske torte, a slatku Ticino masu su naravno i kušali. U predahu od razgledavanja štandova sa slasticama posjetitelji su uživali uz šalicu vrhunske domaće kave. Organizatori tvrde kako je nemoguće izbrojiti koliko je kava popijeno i prodano čokolade, te koliko je ljudi posjetilo festival. Procjena je kako je riječ o tisućama litara kave i desecima tona čokolade. Festival su uz brojne Zagrepčane organizirano posjetili gosti iz Bosne i Hercegovine, Slovenije, Srbije, a samostalno su navratili i posjetitelji iz Japana, Kine, SAD-a, Španjolske i drugih zemalja. Svi oni došli su probati egzotične čokolade, kave i slastice iz Hrvatske i svijeta koje većina još nikada nije probala. Danas zadnji dan, kao što se može vidjeti, redovi još traju. Mi možemo reći da smo jako zadovoljni jer da se pokazalo da je promjena lokacije bila dobra ideja, s obzirom na posjećenost, s obzirom na broj izlagača, s obzirom na atmosferu koja je vladala na festivalu, stvari koje su se događale, posjećenost programa, tako da evo, mi smo jako zadovoljni. Čak i prostor možda je premali s obzirom na interes. Pa na kraju se pokazalo da ispada kao da je premali s obzirom da on ima ograničen broj ljudi koji može primiti, pa su zato i redovi, ali to ne traje dugo, niko nije nervozan, tako da nekako išlo je.